Mazdin prvi električni automobil, model MX-30, razvijen je za kupce koji ne žele žrtvovati užitak vožnje pri kupnji električnog automobila. Pri njegovom razvoju, marka je imala jasan cilj, stvoriti automobil jedinstvenog dizajna koji pruža radost u vožnji, kako to kupci i očekuju od Mazde, i što je najvažnije, pozitivno doprinosi smanjenju emisija tijekom svog čitavog životnog ciklusa. Jedinstvena dvokrilna freestyle vrata daje u modelu karakterističnu i elegantnu siluetu kabine, pružajući pritom poseban osjećaj pri ulasku u automobil. U unutrašnjosti su korišteni ekološki materijali, pa je prava koža zamijenjena veganskom alternativom. Kao i svaka druga Mazda, MX-30 pruža vrlo prirodan osjećaj i odzivnost u vožnji pri ubrzavanju, skretanju i kočenju, upravo onako kako vozači i očekuju u svakodnevnoj vožnji. To je postignuto inovativnim pristupom pri konstruiranju u paketu e-Sky Active. Baterija je čvrsto integrirana u karoserijsku strukturu vozila, što poboljšava cjelokupnu krutost karoserije i pruža odličan odziv na vozačeve komande. Ona pruža domet od otprilike 200 km, što je znatno više od 48 km, koliko u prosjeku dnevno prelazi europski vozač. Obzirom na važnost zvuka za vozača u percepciju okretnog momenta i brzine, stvoren je elektronički zvučni sustav unutar vozila, koji je sinkroniziran s okretnim momentom motora u frekvenciji zvuka i zvučnom tlaku. To dovodi do manje promjena brzine tijekom vožnje, što pak rezultira vrlo stabilnom vožnjom. Mazda MX-30 u europske salone stiže tijekom druge polovice 2020. godine.